živimo u 21. stoljeću, tehničke mogućnosti nam omogućuju da se sudjeluje na sjednici online. Dakle, imali smo situacije i kad je Andro bio iznimno teško bolestan pa se spajao online, koliko mi je rečeno, jedan put nije bio prisutan na sjednici. Dakle, vas smo doživjeli kao manevar. Što se tiče napuštanja sjednice, važno je naglasiti da nijedna točka nije žurna, dakle, grad neće ispaštati. Ja sam rekao predsjedniku vijeća, mi smo spremni za dan, dva, pet, čim gradonačelniku bude bolje, smo spremni sudjelovati u sjednici. I ako je problem plaćanje sale, evo tu smo pričali sa kolegicama i kolegama, mi smo spremni iz naše vijećničke naknade platiti ponovno prostoriju i tako da se sjednica ponovno održi. Znači, ko ste uvjereni da gradonačelnik izbjegava, na čemu to, mislim, zašto to smatra? Možda je čovjek kući sa fibrom od 40. Da, dakle, imamo mogućnost spajanja online, tome smo svjedočili do sada i meni je žao što gradonačelnik nije našao za shodno da se spoji, pa da imamo prilike, kao što sam kazao, sjednica gradskog vijeća je jedina prilika kad mi kao vijećnici možemo postaviti pitanje gradonačelniku i komunicirati s gradonačelnikom. 9 vijećnika, svi 9 je napustili. Da, da, svi 4 HGS. Dobro, evo, to pitajte HGS, evo, bit će tvoj kolega, pa će vjerojatno identificirati. Može. Hvala vam.